Peti međunarodni festival Kotor Art počeo je festivalom pozorišta za djecu i italijanskom predstavom Baba Jaga. Trajaće do 15. avgusta i biće posvećeno obilježavanju jubileja 200. godina od rođenja Petra II. Petrovića. Priča Anke Radović kao sjajan uvod za nastavak i našu studijsku. Kako rastu veliki ljudi? U Kotor Artu imaju jednostavan recept. Potreban je jedan nos od Pinokija, jedan klik, dvije duge čarape, tri tone gusjenica i crni biser i čudo prirode, more soli i još ponešto. Čekaj, jedan poljubac sa Snežan. O, dobro, ako je lijepa, ja ću izljubiti više puta, ako treba. O, je li to ona Snežana Zbenova ili one dobranske škole, a? Ajde, muči ti radi svoje posao, čuo? Čuš, Snežana, ja samo znam da je u Kotori jedan put pao snijeg i da tri dana nismo odili u školu. E, banja nam je bilo. Priprema je također jednostavna. Uzeti Evropu i u nju staviti Kotor i izmiješati sve sastojke. Pustiti ih na miru da se igraju 10 dana, a može i zauvijek. Igra je počela. Znači, počeo je 21. Kotorski festival za djecu, a sa njim i Kotor Art. Sljedećih 10 dana Kotor će biti grad djece, pa ćemo njima po tradiciji na čuvanje povjeriti ključeve grada. Kotorski trgovi i pijacete postaće razigrane scene za još jednu bajkovitu priču u kojoj će uživati djece i mladi, ali i svi ljubitelji pozorišnog života. Draga djeco, moji Kotorani i poštovana gradonačelnice, vrlo mi je drago što od sve djece, a u njihovo ime, baš ja primam ključeve grada. Mnogo sam srećna i počastovana što je na meni tako velika odgovornost. Znajte da su ključevi u dobrim rukama i da će za ovih 10 dana Kotor biti obasjan srećom i osmjesima. Kotor Art je otvorio, ali ga i zatvara Kotorski festival pozorišta za djecu. Poruka je jasna. To je jako lijepa poruka i nešto što daje i posebni osjećaj odgovornosti i prema ovako značajnom festivalu što je Kotor Art od međunarodnog interesa. Peti je po redu i u odnosu i na obljetnicu 200 godina rođenja Njegoša. Naš moto dječjeg festivala ove godine kako rastu veliki ljudi sa tom idejom i sa time da ćemo barem malo doprinijeti da takvih značajnih ljudi uskoro imamo u budućnosti u našoj Crnoj Gori, evo, radimo sve ovo što radimo. Nakon Kotorskog festivala pozorišta za djecu zaiskriće Dom Brankovi dani muzike, pisanje grada, Kotor Art teatar, festival Klapa i Kotor Apps. Slijedi nam zbilja sadržajno ljeto. Budite uz Kotor Art. Bićemo, pratit ćemo naravno sva ova lijepa festivalska dešavanja. Vidjeli ste iz Ankine priče kako je bilo prije 2 noći na svečanom otvaranju, sada već 5. po redu međunarodnog festivala Kotor Art. A pod okriljem ove lijepe kulturne manifestacije djeluje jedan zaseban projekat, zahvaljujući